Hej, lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor. U ovoj emisiji pokazat ću ti kako možeš dobiti među točke na ortodromi koristeći Wolfram Alpha. Dakle, jedan malo brži račun, da ne moraš sve pješke računati. Ono što nam je potrebno u prvom koraku jesu koordinate. Ovdje sam u Wolfram Alpha potražio koordinate Fortaleze i također koordinate Lisabona. U sljedećem koraku tražimo kutnu udaljenost. I kako se to radi u Wolfram Alpha, ja sam ti pokazao u povezanoj emisiji već ranije. Ovdje ćemo napisati formulu za pretvaranje iz geografskih u SF koordinate i stavit ćemo odgovarajući phi i lambda. Evo ovdje rezultat. Ja ću kliknuti i ovdje ga kopirati. Tražit ćemo kut između ovog vektora i sljedeće nam treba SF koordinate Lisabona, opet ista formula za pretvaranje iz geografskih u SF koordinate i ovdje stavljamo iznose kuteva za Lisabon. Dobili smo ovaj ovdje rezultat, opet kliknuo sam na taj rezultat, kopirat ću ga i zalijepiti ovdje gdje tražimo kut. Rezultat je oko 50 stupnjeva, ja ću se odmah poslužiti ovim brojem kuta u radijanima. Ovdje sam sad crvenim podcrtao formulu za parametrizaciju ortodrome. Odabirom parametra t između 0 i ove ovdje kutne udaljenosti dobivam sve točke na ortodrome. Gdje naravno ovdje kosinus t množi ECF koordinata Fortaleze, a ovaj vektor rugu je onaj koji sam pokazao u emisiji o parametrizaciji ortodrome. Naravno, za sada je nezgodno što ovaj vektor u još nisam izračunao, pa da vidimo kako ga možemo vrlo brzo izračunati. Što se dogodi kada ovu ovdje kutnu udaljenost koju ću označiti sa oznakom t max ubacim u ovu ovdje formulu za parametrizaciju ortodrome? Pa nakon kuta t max moja pozicija će biti ECF koordinate Lisabona, a na desnoj strani jednakosti imati ću isto što je gore, samo što mi je sad kut t jednako t max i opet se pojavljuje u toj formuli na desnoj strani ECF koordinata Fortalece i taj nepoznati vektor u. Ono što je sada izvrsno je da je u ovoj formuli koju sam označio zeleno, u ovoj zelenoj jednakosti samo jedna nepoznanica, a to je naš u. Prebacit ćemo ovaj kosinus t max i koji što množi ECF Fortalecu na drugu stranu, tako da ćemo na jednoj strani imati sinus t max u, a na drugoj ECF Lisabon minus kosinus t max ECF Fortaleca. I zatim ćemo podijeliti faktorom sinus t max, tako da nam ostane samo u. Naravno, u ovoj gore formuli koristio sam polaznu točku Fortalecu i završnu točku ortodrome Lisabon. Ali za bilo koju drugu polaznu točku A i završnu točku B, ova formula će izgledati vrlo slično, tako da je možeš iskoristiti u drugim računima. T max je ta kutna udaljenost između A i B. Stavit ćeš 1 kroz sinus t max i u zagradama računaš ovaj vektor završna točka minus kosinus tog kuta t max puta vektor polazna točka. Idemo se to napraviti u Wolfram Alpha za Lisabon i Fortalecu i koristit ćemo ECF koordinate za jediničnu sferu. Zato što su mi kutevi jednaki, na kraju uvijek mogu ako je potrebno prijeći na zemljinu sferu množići sa radijusom zemlje. I evo me u Wolfram Alpha, dakle 1 kroz sinus ove kutne udaljenosti, to sam ovdje zapisao. Dalje u zagradama stavljam ECF Lisabona minus kosinus kutne udaljenosti množi ECF Fortalece. I zatvaram u veliku zagradu u kojem imam račun sa vektorima. Evo ovdje Wolfram Alpha je zapisao tu istu formulu i izračunao dobiveni vektor. Ono što možeš provjeriti ovdje, duljina tog vektora je 1, to znači nalazi se na jediničnoj sferi. I ovo tu je dakle taj vektor u koji mi je potreban u računu parametrizacije ortodrome. Moja parametrizacija ortodrome je sad dana ovdje, nakon što sam izračunao vektor u ovdje dolje. I mogu tu formulu zapisati u Wolfram Alpha. Pišem kosinus t, stavljam ECF Fortalece
Jednostavno ću kopirati taj EC fortalece. Evo nas ovdje, kosinus t puta EC fortalece plus sinus t, i stavljam ovaj vektor u, evo ga još jednom ovdje, mogu sam kliknuti na njega, kopirati i ubaciti ovdje nakon sinusa. Ovo je moja formula, ovo je formula za parametrizaciju ortodrome. I sljedeće, recimo da treba podijeliti ortodromu na pet dijelova, znači da imamo četiri međutočke. Pitamo se koja je treća međutočka. Za treću međutočku kut će biti 3/5 onog našeg maksimalnog kuta kojeg sam označio sa Tmax. Ajmo u Wolfram Alfu. Ovdje je moj kut koji sam označio sa Tmax, kutna udaljenost između Fortalece i Lisabona. I želim je ubaciti ovdje u ovu formulu. Znači, reći ću mu, daj mi izračunaj ovu ovdje formulu. Za t je jednako ovaj t max puta 3 kroz 5. Ovdje mi je zgodnije raditi cijelo vrijeme s radijanima. Ne moram unositi onaj kružiš za stupnjeve. I mogu jednostavno dijeliti i množiti s brojevima. Vrlo jednostavno Wolfram Alfa prepoznaje. Da vidimo što sam dobio. Evo ga, to su ECF koordinate, naravno na jediničnoj sferi, za točku koja je na 3/5 ove naše ortodrome. To je dakle treća međutočka od četiri koliko ih trebam dodati. Mogu kliknuti ovdje da dobijem te koordinate i zalijepit ću ih kao odgovor na ovo ovdje pitanje. Iz ECF koordinata mogu dobiti geografske, to sam također pokazao u povezanoj emisiji, mogu dobiti geografsku širinu fi kao arkus sinus, ovo moje z koordinate, zadnje koordinate u ECF vektoru, dakle arkus sinus od 0,379434, i dobio sam 22,30, to je pozitivan kut, dakle nord. Ovo je kut u stupnjevima, u Wolfram Alfi, s obzirom da sam ovdje zapisao arkus sinus, očekuje se izlaz i to piše u radijanima, pa onda sam još pomnožio sa 180 kroz pi da bi dobio ovaj ovdje kut, sad je u stupnjevima. Obzirom da je u ECF vektoru ovaj ovdje druga koordinata negativna, imat ću geografsku dužinu u smjeru west i dobiti ću je formulom arkus kosinus od ove x koordinate kroz kosinus lambda. Idemo odmah u Wolfram Alfu. Evo nas ovdje, dakle stavio sam arkus kosinus x koordinata dijeljeno kosinus ovog kuta koji sam dobio u radijanima za fi koordinatu. Rezultat je 0,399 u radijanima. I naravno opet množim da dobijem stupnjeve sa 180 kroz pi. Rezultat je sad 22,86 u stupnjevima. Kao što sam spomenuo, zbog ovog što sam podcrtao zeleno, riječ je o smjeru west. Toliko u ovoj emisiji, nadam se da ćeš i sam pokušati iskoristiti ovaj računalni alat da na brži način da brže izračunaš ovako međutočke na ortodromi. Lijepi pozdrav!